Vidite, prije svega treba imati u vidu činjenicu da prijedlozi naravno idu uvijek iz ministarstva, jer su veleposlanici najviše komuniciraju sa ministarstvom vanjskih poslova i oni predstavljaju državu u cijelosti. Onda je uvijek su ti prvi prijedlozi, oni polaze iz ministarstva i onima se onda o tim prijedlozima se razgovara. Znači, mi nismo poslali, ne znam, popis i da se samo potpiše, kao što je negdje tako javno komunicirano. O tome, prijedlozi su već 3 godine, o njima se razgovaralo i što se tiče ovdje naših kolegica i kolega u Ministarstvu vanjskih poslova, oni čekaju svoj trenutak, rotaciju. O tome, predsjednika je da deblokira tu rotaciju. To su sve kolegice i kolege ili ovdje iz ministarstva, možda par iz drugih tijela državne uprave, a i drugi veleposlanici koji su na prvom mandatu pa bi htjeli ići na drugi, eventualno treći mandat, a o tome trebamo razgovarati. Naravno da su prošle 2 godine, više od 2 godine, i bi nekima je prošle godine istekao mandat, nekima ove godine ističe mandat. Mislim onda treba razgovarati o ljudima koji bi trebali popuniti ta mjesta. Znači, vi ste spremni za taj razgovor da se konačno... Pa mi smo samo od početka, pa tko je inicirao sve to nego Ministarstvo vanjskih poslova? Pa ne brine ured predsjednika za to. Ured predsjednika se bavi sasvim drugim poslovima, ne vanjskom politikom. Treba imati ovdje činjenicu da sve ovo što je vlada postigla, vlada je postigla, znači, ulazak u šengenski prostor, eurozonu i sve što radimo na socijalnoj stabilnosti i gospodarskom rastu, to radi, to su ozbiljne teme koje pokriva ova vlada. Dakle, predsjednik nije tu pomogao ništa, da pače, više nam je štetio i odnemao ga, ali usprkos zapravo to njegovoj politici koja nije niti europska, koja nije ni natovska, a hrvatska vanjska politika ove vlade je i proeuropska, proatlantska, pronatovska. Znači, mi slijedimo vrijednosti za koje smo se opredijelili. To je vladavina prava, to su ustavna prava koja nas čine, obogačuju kao zemlju članicu Europske unije. A predsjednik, pogledajte, u 4 godine što je napravio, koja je njegova bilanca, što je napravio. Koja je njegova politika, vanjska politika, i koji su diplomati, kojih 50, ako govorimo 50-50, to je zapravo nečuveno u modernoj praksi demokratskih zemalja. A mi se uspoređujemo sa europskim zemljama, kada je u pitanju rotacija, koja može biti, znači, mandat jednog veleposlanika je 3, odnosno 4 godine. Nekada je to i možda i duže, ali ne baš da su veleposlanici 2 mandata negdje vani